Pozdrav svima! Dobar dan! Danas vam želimo predstaviti jedan vrlo praktičan proizvod iz ponude Međimurke BS, košara za rublje. Košare za rublje dolaze u 3 oblika, a svaki oblik dolazi u 3 različite boje. Bijela, siva i boja prirodnog drveta. A ja ću vam danas pokazati kako je vrlo jednostavno i lako moguće sastaviti kutnu bijelu košaru za veš. U paketu pronaći ćete nekoliko dijelova ovog proizvoda, a to su metalni dio koji očvršćuje konstrukciju same košare, kartonski trokotasti oblik za dno košare i naravno sama vreća i gornji poklopac. Sve ostale košare također dolaze sa poklopcom, no okrugla i četverokutna košara dolaze i sa ručkama sa strane, koje omogućuju jednostavnije prenošenje košare, čak i kad je ona puna. Evo, vrlo jednostavan način sklapanja košare je, ugura se, ona vam je u principu opremljena sa metalnim dijelovima. Gornji dijelovi metalni su pripremljeni za metalnu konstrukciju koja se može prikvačiti na kraju, ali prvi dio započet ćemo sa trokutom koji također na dnu ima ostavljene metalne držače do kojih je potrebno spustiti karton. Evo, kad smo pričvrstili taj karton, možete popraviti malo neke stvari ako vam slučajno ne ide prvi put za rukom. To mora izgledati ovako, ona je sad već poprilično čvrsta. Hvala Sonja. Nakon toga imamo metalni gornji dio. Ovo će ići malo teže, no nemojte se bojati, nije tako slabe konstrukcije korpa. I nakon što je sredite, opet možete pričvrstiti sa metalnim dijelovima koji imaju mali komadić metala koji se može odvinuti i presavinuti kako bi se ta metalna konstrukcija što čvršće primila uz same stijenke košare, ali i prilikom izvlačenja, bravo, hvala, prilikom izvlačenja vreće ne bi desilo nekakvo zakvačka ili povlačenje vreće, pa se korpa potrgala na taj način. Evo, u principu to izgleda tako. I sad još fali samo poklopac. Ili demonstracija kako to može negdje kod vas i u kutu kuće izgledati. Više informacija o samom proizvodu, kao što su dimenzije, cijene i sve ostalo, možete naći u opisu ovoga videa. A isto tako ovdje će vam se pojaviti link. U lijevom gornjem kutu imate link. Tako je, koji vodi direktno u našu online trgovinu, gdje možete pronaći te i mnoge druge proizvode, a možete ih također i naručiti. Tako je, i za kraj još samo, ako želite možete se pretplatiti na naš kanal, ispod imate gumb pretplati se, kliknete i na zvono pa ćete dobiti notifikaciju kad u buduće budemo predstavljali nekakav drugi proizvod iz asortimana Međimurke BS i to je to od nas. Hvala što ste gledali i vidimo se, bok!